Kako riješiti probleme u zdravstvu i učiniti zdravstveni sustav financijski stabilnim? Odgovore bi trebala dati nadolazeća reforma zdravstva, odnosno za početak ova dva zakonska prijedloga koja su ovaj tjedan puštena u javnu raspravu, pa o tome i u našem programu ovih dana komentiramo, raspravljamo. S nama je uživo iz Splita zamjenica predsjednika Hrvatske liječničke komore, doktorica Vikica Krolo. Dobro vam jutro. Dobro jutro, pozdravljam vas i sve vaše gledatelje sa svog radnog mjesta. Radna je subota u mojoj ordinaciji. Evo, ukrašćemo vam nekoliko minuta da prokomentiramo. Dokumenti koji su pušteni u javnu raspravu su vrlo opsežni, ali inače okvire ove reforme zdravstva komuniciramo već nekoliko mjeseci, barem prema onome što je pušteno u javnost. Jeste li uspjeli proučiti, dakle, ove izmjene i što uopće u Hrvatskoj liječničkoj komori mislite o promjenama koje planira provesti Ministarstvo zdravlja? Dakle, svakako mi smo to itekako temeljito proučili i mi i sve ostale zainteresirane strane u zdravstvu i nismo zadovoljni zapravo sa ovim. Očekivali smo normalno puno više. Mi smo davali svoje, smatramo, konstruktivne prijedloge iz prakse, ali takvi prijedlozi zapravo nisu uvaženi, tako da evo možete čuti od svih kolega sa terena, bilo oni bolnički, bilo oni iz primarne zdravstvene zaštite, da nisu zadovoljni sa predloženim rješenjima. Šta mi ovdje vidimo da ne ide zapravo neka veća dostupnost pacijentima, jer na neki način ta dostupnost ovisi o dostupnosti zdravstvenih djelatnika, a zdravstvenih djelatnika nema, neće biti ih ni po ovom novom zakonu, nisu stimulirani zapravo, a osobito da mladi liječnici ostanu u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Ono što žalosti je da se mlade liječnike ne razumije, ne zna se što oni žele, zapravo ih se i ne sluša, nego im se nameću neka rješenja koja njima nisu prihvatljiva. Pa evo, imamo nažalost preko 1000 liječnika već koji su otišli u inozemstvo raditi, a to su vam dvije generacije studenata medicinskih fakulteta, znači dvije generacije su izgubljene. E sad, jedan problem je odlazak mladih liječnika, a drugi veliki problem, godinama upozoravate upravo na taj segment urušavanja sustava primarne zdravstvene zaštite, dakle činjenica da će u idućih, ne znam, 5 godina 700-tinjak liječnika primarne imati uvjete za mirovinu. Vidite li išta što bi riješilo taj problem u ovim promjenama? Nažalost, ne. Dakle, vrlo smo razočarani s obzirom da smatramo, a to se vidi već i sada na terenu, da ničim nismo potaknuli zainteresiranost mladih liječnika koji bi trebali naslijediti ovih 30%, a što je ogroman broj ako vi imate sad trenutno 2200 liječnika obiteljske medicine, od toga 30% za manje od 5 godina će vam otići u mirovinu, imate znači 1500 će ih eventualno ostati mlađih. Kako ćete vi nadoknaditi taj ogromni manjak kad niste s ničim uspjeli zainteresirati mlade liječnike da ostanu u primarnoj zdravstvenoj zaštiti? A svi kažemo da je temelj zdravstva primarna zdravstvena zaštita koja je pacijentima prva dostupna, koja im treba biti ulaz u zdravstveni sistem koji je skup, koji je na neki način i kompliciran pacijentima kako da dođu do koje usluge. Što se tiče svih ovih prijedloga, znači mi smatramo da bi liječnicima moglo biti prihvatljivo jedino izbor, slobodan izbor, da li bi oni htjeli raditi pri domu zdravlja ili da imaju privatne ordinacije kao što je ja, na primjer, imam. I ovaj zakon zapravo im to otežava. Nije onemogućio skroz, ali im je itekako otežao, odnosno ovisi o tome šta želi dom zdravlja, šta želi županija. Ja smatram da će zapravo doći vrijeme kada će i županije uvidjeti da zapošljavanjem liječnika samo u domovima zdravlja mladih liječnika oni gube, odnosno ti liječnici neće da se zaposle u domovima zdravlja, jer nažalost u domovima zdravlja je koeficijent plaće najmanji u zdravstvu. Dakle, zašto bi mladi liječnici koji imaju izbore zapošljavali se tamo gdje su najmanje plaćeni, gdje su najmanje cijenjeni, a imaju mnoge druge mogućnosti? Kako bi ih mi privukli? Jedan od onih načina koji bi možda ovog trena mogli im ponuditi bez pustih obećanja da će to biti za
koju godinu je mogućnost da oni odmah uđu u sistem privatnih ordinacija. Jer je to lakše za plaćanje. Znači, mi nismo financijski ništa zapravo tražili više. Jednostavno, kad uđete u sistem privatnih ordinacija, za pacijenta koji ne zna jeste li vi u domu zdravlja ili privatno, se ništa ne mijenja, ali se za liječnika itekako mijenja što se tiče financija. Što će vama u ordinacijama obiteljske medicine značiti ovaj nacionalni program osnaživanja mladih liječnika? Dakle, vi biste trebali dobiti svi pojačanja, naravno, mlade liječnike koji dolaze s fakulteta, koje treba i mentorirati i pomoći im da se osnaže u praksi. Pa gledajte, mi smo i do sada imali, evo zadnje 3 godine, liječnike pod mentorstvom po 6 mjeseci u našim ordinacijama i mislim da je to zapravo bilo za njih sasvim dovoljno da vide kako mi radimo u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Međutim, bez obzira što ti mladi liječnici imaju sada odmah licencu za rad, oni normalno nisu spremni odmah preuzeti sami ovako teški posao. Međutim, mislim da godinu dana da nam oni dolaze na isti taj način kao što je to do sada bilo, ovih 6 mjeseci je predugo za mlade liječnike, mislim da je čisti gubitak. Nažalost, mladi liječnik kad dođe u ovu ordinaciju ne može odmah preuzeti posao, prema tome mi njega moramo učiti na neki način i on nama tu više kao neko koga mi mentoriramo, učimo, nego neka velika pomoć. S druge strane, iskreno, svi mladi liječnici koji su i kod mene prošli pod mentorstvom nisu uopće oduševljeni radom u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Zašto? Zato što su vidjeli koliko je ovo opterećujuće, koliko je previše administracije, koliko zapravo Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje samo nas kontrolira i na sve moramo misliti, iza svega toga nam slijede nekakve sankcije, tako da nisu uopće oduševljeni radom u primarnoj u ovim uvjetima, vide da mi radimo jako puno administracije i da smo zapravo zakinuti da radimo onaj posao liječnika za koji smo se i mi, a evo i oni školovali. Većina njih normalno bira onda bolničke specijalizacije. Da, pitanje je motiviranja mladih liječnika. Jako teško idu općenito reforme, evo i mi novinarski koji pratimo to godinama, pa ne znam koliko se više od 10 ministara resornih zaredalo, svi su obećavali reformu, nije uspjela, ali činjenica je da kad god krenu neke promjene, očekivano nastanu i neke opstrukcije, dakle ima jako puno pobuna za bilo kakve promjene. U tom smislu, pitam vas, mislim, vidite li išta u ovim početnim idejama za reformu koje bi pomogle opstojnosti sustava? Evo sad, tu postoji cijeli set izmjena i koji se tiču, dakle, povećava se participacija za one koji nemaju dopunsko zdravstveno osiguranje, uvodi se kontrola koja bi trebala omogućiti, dakle, sankcionirati one koji idu na lažna bolovanja, pokušava se uvesti nekakav red u radna vremena i kod ovih liječnika koji kombiniraju privatno i javno. Dakle, gledajte, to jesu sve nekakve kontrole, ali ne smatram da su to reforme. Ono što bi u centru reforme i što to Bože i jeste, jeste pacijent. Ajmo se zapitati sa svim ovim što ste vi sada nabrojali, a što je to dobro za pacijenta? Šta to znači pacijentu za kraće liste čekanja, za bolju dostupnost liječnika? Ja zapravo u svim tim prijedlozima vidim samo jedno novo sankcioniranje ljudi koji već rade liječnika. Ali ne vidim da bi zbog toga pacijent imao bolje dostupnu zdravstvenu zaštitu. Evo, niti jedno od ovoga što ste vi nabrojali, ja to ne vidim. Ono što ja smatram da bi pacijentu trebalo dozvoliti da on zapravo što prije dođe do one usluge koje on treba. Nažalost, sa svim ovim sad i nabrojenim mjerama se to neće zapravo dogoditi. Šta znači pacijentu što će više plaća participaciju, zapravo manju dostupnost? Ja razumijem da se to želi sve pacijente da plaćaju dopunsko osiguranje, ali to je rješavanje financijskog problema u zdravstvu, ali ne i dostupnosti zdravstvene zaštite pacijentima. Zatim, dostupnost bi bila da vi proširite zapravo što više mrežu primarne zdravstvene zaštite, a kako ćete to napraviti nego privlačenjem mladih liječnika
u tu mrežu primarne zdravstvene zaštite, nju nećete privući mlade liječnike ovim kažnjavanjima i ovim rigoroznim, zamislite sada, evo ja ću biti pod navodnike možda za lažno bolovanje kažnjena 600 do 3000 eura, ako se to dogodi. Jel? Pa mislim, šta je tu stimulativno za mladog liječnika da uđe u ovaj nesigurni naš sistem? Stimulativno je jedino da mu date priliku, da mu date ordinaciju koja će biti dobro opremljena, da mu date edukaciju, da on može završiti ultrazvuk, EKG i sve ostalo. To je dostupnost. I da normalno privučete mladog liječnika u tu istu primarnu, jer naši pacijenti trebaju liječnika obiteljske medicine koji će ih voditi dalje kroz cijeli sistem zdravstva koji je postao vrlo kompliciran. Imamo sve sofisticiranije dijagnostike. Jadni pacijenti se i ne snalaze gdje trebaju otići, kako. To im sve treba njihov liječnik obiteljske medicine biti nekakav vodič. A ako njega nemate, nemate ni te dostupne zdravstvene zaštite. I ponavljam, ja smatram mladim liječnicima, moramo njih slušati. Što oni žele? Da li oni žele vratiti se u 30 godina unazad, oni i ne znaju šta je to. Pazite, to su vam sada mladi ljudi od 25 do 30, 35 maksimalno godina. Pa oni ni ne znaju šta je i kakav je to bio nekada takozvani jaki dom zdravlja. Pa to je dom zdravlja koji smo mi prerasli. Ovo kamo sad se vuče ova reforma. Mi moramo biti proevropski. Ajmo, neka nam uzor ne budu stari nekakvi modeli, nego neka nam uzor bude Evropska unija, Skandinavija. Nije to tako teško. Znači, treba nam proevropska zdravstvena politika. Imamo primjere Norveške, Danske. Zašto to ne bismo napravili? Ne trebamo mi izmišljati novo. Nigdje u svijetu nemate da se svi liječnici u primarnoj zdravstvenoj zaštiti rade po domovima zdravlja. Samo po domovima zdravlja. Dakle, to smatram ključnim. Ovo da bi se pojačala specijalistika u primarnoj, odnosno pri domovima zdravlja, to je u redu. Međutim, trenutni nam je problem što mi nemamo kadar koji će nam to odraditi u domovima zdravlja. Znači, mi smo nešto krasno napisali, a da nismo uopće napravili analizu, a ko će to odraditi. Dakle, da će to odraditi trenutni liječnici pri bolnicama, ja ne znam kako, ako oni sada već u bolnicama imaju velike liste čekanja, imaju tisuće prekovremenih sati, ako ne mogu odraditi, znači u bolnici svoj redovni posao, u redovno radno vrijeme, kad bi to onda oni trebali doći u dom zdravlja dodatno odrađivati? Iskreno, za to bi se trebalo itekako dobro onda platiti, jer vi znate da, evo, pričamo i o dvojnom radu liječnika koji ja zapravo podržavam. Ako je liječnik, zašto on ne može zaraditi? Zašto svi u ovoj državi mogu zaraditi, samo liječnici ne bi smjeli pošteno zaraditi svojim radom? Ako će odraditi svoj posao u bolnici u redu, kontrole, ali to nema veze s reformom, to je zapravo kontrola rada koja bi trebala biti svugdje prisutna. Znači, ako dobro odradi svoj posao u bolnici, komu brani da to van radnog vremena negdje drugo dakle radi, radit će ili u domu zdravlja, ali sigurno neće za mali novac, kad može to odraditi u privatnim poliklinikama. Meni je žao što je to tako, jer naši građani već sada 10% svih zdravstvenih usluga zapravo zadovoljavaju preko privatnih poliklinika i ustanova i tamo se troši njihov novac, ali dobro. Mm-hmm. I to je valjda ovaj... Uglavnom, s kim god smo razgovarali, otprilike očekivali su malo revolucionarniji pristup u ovim idejama reforme, ali evo, ovo je vrijeme javne rasprave, traje do 3. studenog, pa i sve ove ideje je korisno čuti. Doktorice Krolo, hvala vam na ovom razgovoru za Novi dan. Hvala vama na prilici da ovo sve kažem.